Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da stavite Strongflex selene na vaše vilice. U pitanju je ovdje Alfa Romeo 159, znači gornja vilica. Znači prvo što sam ja napravio je da sam omotao svaku polovicu sa teflon trakom. Ona nam pomaže da zaustavi cviljenje nakon nekog vremena. Znači ispod se namaže sa mašću koju dobite i omota se 2 kruga sa teflon trakom. Evo, ovo je nekakvih euro možda maksimalno, a navodno da nikad ne proškripe, mislim nikad, sad je to pitanje. Znači namažete polovicu, stavite teflon i opet namažete. Pazite da mažete u smjeru u kojem ste motali, tako da se ne odmota. Znači sljedeće, trebamo očistiti, odnosno pripremiti vilicu, izvaditi selene. To ili kod nekog na prešu ili ručno. Ja sam ovaj naprešio, odnosno odnesu sam da čovjek izvadi. Ovo su zadnje kapi. To se obriše. Evo šta je bilo unutra. Uzet ćemo istu. To je to. I sada sa Strongflex selenima dobiju se, odnosno ja sam ovo isprintao, ali online imate upute, tako da ne možete fulati. A i ovdje u ovom slučaju je jedan unutarnji fi širi, jedan uži, tako da ne možemo fulati. Znači evo, okrenemo vilicu kako je ovdje i 654 nam ide ovdje. 654 nam je ovaj. Uzmemo mast. Malo je sad hladnije vani, pa to dosta gusto. Masti stavimo na prst. Ne mora puno. I namažemo iznutra. To je to. Obrišemo ruku. I znači okrećemo ovako. 654 nam je ova. I stavljamo. E sad, znači u onom smjeru u kojem ste motali, stavljate unutra. Znači vrtite malo u desno da to ne bi skliznulo. Evo kako to izgleda. Evo ovdje kako je isprešavano van, pa nije dobro, ali šta sad, bolje da sam rezao pilom. Drugi komad. Evo, vrtite u onu stranu u koju ste, isto kao cijevi od vode kad bi motali, evo isto tako. Sljedeće, ono što nam preostaje, također, evo kako to lagano upadne, evo problema. Opa. Evo ga, to je
to, nema da mrdne. Sljedeće što treba, opet mast i namazati iznutra. Sad, ovdje uvijek imaju nekakve, unutra ima malo prostora, tu se može staviti više masti, a i ne mora. Neke imaju mazalice pa točno u sredinu ide, sad ovisi kako koji auto, to je još najbolji scenarij. Može se probušiti rupa, narezati na ovoj, nikakav problem. Ovdje ćemo staviti malo više, točno ovdje. Velim opet, sav višak će izaći sa bolcnom. Još malo, pošto imamo viška. Znači dobijete dvije vrećice, ja sam jednu iskoristio za teflon traku i za jednu vilicu. Ja mislim da je to i dovoljno. Nema tu šta previše. I zadnja stvar, moramo staviti bolcne. Znači oni se ne moraju mazati iznutra, jer kad se selen ovdje stegne, rotira se ovo, ovdje unutra se ništa ne rotira gdje ide vijak, znači rotira se ovdje. Sad neću njega sam isto namazao. To nam je 653, iako svi su isti, ali nema veze. Tako i sad unutra. Evo ovaj čak je ušao bez škripca. Ja ovo isto namažem. Tu ćemo još namazati kad završimo. I posljednji. Nadam se zadnji. Kažu nikad ne reci zadnji, ja se nadam da je zadnji. Kad je masno, ne može se baš. Ja sam mislio da ću morati ići u škripac, ali očito neću. Jedino što nije baš ovaj ispod najbolje, ali bitno da ima malo toga, ne mora biti previše. Malo, znači samo malo. Znači ovo unutra ne treba. I obrišemo ruke. I to bi bilo to. Snimit ću i montažu, nadam se. Vidjet ćemo kakve će biti ulje. Tako da... Ništa, hvala vam na gledanju.
Nadam se da je video bio poučan i pozdrav.